caballeros. Hola, hola, gracias, muchas gracias. Mio Dios. Aj. I tako po cijeli dan slušam žalopojke na španjolskom. Više nisam siguran koji mi je materini jezime do duše idu, ali što je previše. U životu je to tako. Nečega imaš u izobilju, a nečega ni za podnokat. Problem je što ne biraš što ćeš imati, a što nemati. Evo ja, na primjer, nikad uživo nisam vidio snijeg, a u prosincu smo i po ko zna koji put slušam legende o bijelom pošiću, čarobnom ugođaju, zeki i potočiću, o pahuljicama tustim što padaju po stazama pustim i uvijek isto hoće, neće. Nije zima što je bila rekordne temperature. Tko zna bili ga prepoznao i da padne. Kažu da je bijele boje i da leti zrakom prema dolje. Ma nisam ga vidio ni na televizoru, a kako ću kad je na njemu uglavnom meksička sapunica. Uviše sam na vrata mislio da pada, ali to je uvijek bilo nešto druga, tuča, magla, liše, noć, perut, susjed bicikla, svi padaju osim snijega. To stvarno nije pristojno od njega i tako mi ostaje da sanjarim, zamišljam i da se nadam. Evo u san padam, a u snu može biti svega, pa i snijega.